Dobar dan, 18. sat i počinje dnevnik N1. Obilježavanje Oluje i Dana domovinske zahvalnosti jedan je od najvažnijih datuma u Republici Hrvatskoj. Boris Milošević poručio da u Knini ide otvorena srca, a ministar Božinović da je o izjednačavanju Oluje i Grubora neprimjereno govoriti. Onda kad je za to vrijeme odati poštovanje i svim nevinim žrtvama koje su pale u vrijeme rata je također civilizacijski doseg. Božinović je to izgovorio na još jednom važnom obilježavanju. Tužna obljetnica u Dalju i Aljmašu, obrana policijske postaje Dalj, bila je jedna u nizu potvrda posvećenosti hrvatskih policajaca provođenju zakona i očuvanju ustavno-pravnog poretka. Aljmašani se prisjetili dana kada su šlepovima napuštali mjesto. Ako je suditi prema gužvama, ovo je pravi turistički vikend, gust promet prema moru, gužve u trajektnim lukama. Koliko dugo čekate? Cijeli život. Gužva je strašno, vrućina je, sreća pa smo na motoru pa se malo probijemo tu i tamo, ali ovo za autima ne mogu zamisliti sad biti u autu. Izlačimo maksimum ove turističke sezone u srpnju ostvareno 2,44 milijuna dolazaka i 18,6 milijuna noćenja, što predstavlja 53% dolazaka i 61% noćenja ostvarenih u srpnju prošle godine. U srijedu je obilježavanje vojno-redarstvene akcije Oluja, a kako će se obilježiti jedno od glavnih političkih pitanja i poruke. Kritike u državi, kao i u susjedstvu, izazvala je najava da će SDSS-ovac Boris Milošević doći u Knin, a s druge strane ministar Tomo Medved doći na komemoraciju u Grubore. Milošević je danas putem Facebooka sve pojasnio kroz osobnu priču. Tina Kosor-Giljević. Zašto će ići u Knin na proslavu Oluje, Boris Milošević objasnio je u priči jednog Srbina iz Hrvatske, koju je objavio na Facebooku. Nije mi bilo lako donijeti ovu odluku kako zbog privatne obiteljske tragedije, tako i zbog svih onih Srba koji su u Oluji nekoga izgubili. Napisao je Milošević i prepričao kako je Oluju dočekao u rodnom Šibeniku, brinući se za oca koji je bio mobiliziran u Hrvatsku vojsku, a baku su mu ubili u rujnu te iste godine. Idem jer mislim da je sazrio trenutak da politika razumijevanja i poštovanja drugog pobjedi politiku mržnje. Sličnu poruku šalje iz Dalja Davor Božinović. Odgovorna politika treba stvarati i stvara uvjete kako bi se što uspješnije i sa što manje tereta iz prošlosti okrenuli izazovima budućnosti koji nisu mali. No zastupnici Domovinskog pokreta poručuju ovih dana riječ je o političkoj trgovini i izjednačavanju Oluje i pojedinačnih zločina. U srpskom zarobljeništvu morao sam držati glavu dolje i ruke na leđima, ali danas u svojoj slobodnoj državi ne želim i neću sagnuti glavu pred očiglednom trgovinom i izjednačavanjem žrtve i agresora, kao što ju je sagnuo Tomo Medved. A HDZ-ovci danas poručuju da se ne može govoriti o nikakvom izjednačavanju, niti je to primjereno. Onda kad je za to vrijeme odati poštovanje i svim nevinim žrtvama koje su pale u vrijeme rata je također civilizacijski doseg. Žrtve koje su stradale u Domovinskom ratu, nevine žrtve, civili koji nisu smjeli stradati u nijednom ratu, trebaju odati počast i žrtve se ne mogu dijeliti na one koji su žrtve i one koji nisu žrtve ili koji su veće žrtve. Naravno, Domovinski rat je temelj Hrvatske države, završio je 1995. godine veličanstvenom akcijom upravo tom Oluja. Bivši ministar branitelja, danas europarlamentarac Predrag Matić, tvrdi da je i sam kao ministar branitelja htio napraviti isto, ali su ga spriječili šatori i plinske boce. Ministri Medved i potpredsjednik Boris Milošević su sada best friend forever, što ne bi mogli reći za prije 15 dana, ali kad se formirala vlast i kada su srpski glasovi presudni, sada se to događa. Naravno da to treba pozdraviti jer konačno red bi bio 25 godina nakon rata da to i bude, ali treba isto tako istaknuti to licemjerstvo HDZ-ovaca. Sjetimo se da su i Plenković i Medved visili dolje u šatoru i sprečavali nas u obavljanju ovih dužnosti koje oni sada veličaju i kažu da su potrebne
i da ih treba pozdraviti. Trebalo je to i prije 5 godina, ali niste nam dali, gospodo. Odlaskom Borisa Miloševića u Knin nije zadovoljan i Aleksandar Vučić, koji je, kako kaže, to rekao Miloradu Pupovcu. Ide tamo. Srbija je Republika Srpska, vaša stvar, vaša odluka. Naše je bilo da vam kažemo da to ne podržavamo. Srbija i Srpska će da obeleže na drugom mjestu. I Srbija i Srpska će da podignu i spomen park. Na mjestu baš gdje je najveći broj ljudi prebegao u Srbiju. Srbija obilježava Oluju kao dan sjećanja na prognane i poginule. Na središnju komemoraciju, kako je najavio, ove godine tamo neće ići Milorad Pupovac. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Dani uoči i nakon Oluje uvijek podižu tenzije i rasprave. Pomalo u sjeni ostaju druge obljetnice, poput one stradanja Dalja i Aljmaša. Na upravo se na mjestima stradanja pokazuje da mjesta za suživot ima. Ana Mlinarić. I 29 godina kasnije bol je jaka. Prvo kolovo za 1991. u ranim jutarnjim satima JNA i pobunjeno srpsko stanovništvo krenuli su napad na policijsku postaju u Dalju. Više sati hrvatska policija pružala je otpor, ne pristajući na predaju zbog straha od odmazde. Nas je sila napala. Cijeli novosadski korpus, malo te ne, jel? I Srbije, kad su tenkovi opali u nas 3 granate, jednostavno nismo imali šanse nikakve. Jedini preživjeli prepričava kako je pukom srećom sačuvao živu glavu. Uspio sam to, eto, ipak iskočiti treću kuću odavde, tu sam sakrio. 91. upravo su policijske postaje poput one u Glini ili Dalju često bile meta napada, jer sve do kraja 91. i ustrojavanja oružanih snaga policija je čuvala pravni poredak. Braneći policijsku postaju poginulo je 39 osoba, među njima 20 policajaca, 15 članova zbora Narodne garde, 4 pripadnika stožera civilne zaštite. Dario Dujmović. Ivan Horvat. Jovica Matin. Imao je 23 godine, kaže njegova majka, i priča da se krajem kolovoza trebao oženiti. U srijedu navečer otišao na dužnost i u četvrtak ujutru je poginio. Eto. I nisam ništa znala do subote. U subotu jedan gospodin došao, kaže, zašto ne idete sahraniti, kaže, vašeg sina. Svi su na groblju. Kad smo mi došli, na njih 37 poredani, jedan do drugog. Pravdu za sina traži isti Stipo Čalija. Borba je bila, u borbi je poginio i tako da nikad niko nije odgovarao, nije ništa. Ne zna se o stvari. Optužnica je još 2010. podignuta protiv zapovjednika 51. motorizirane bojne JNA, no do smrti je ostao nedostupan hrvatskom pravosuđu. Ministar unutarnjih poslova uvjerava da službe rade. Tu postoje od ranije kaznene prijave koje su se ticale zapovjednika. Mislim da se radi o tenkovskoj brigadi, međutim to je posao koji nije stao i na kojem se radi. Počast poginulima došli su odati i izaslanici ministra branitelja, ministra obrane, osječko-baranjski župan, ali i bivši načelnik, a sada vijećnik općine Erdut iz redova SDSS-a. Ja sam prisutan ovom događaju već 5 ili 6 godina za redom. Smatramo da je naša dužnost da odamo poštu i počast svim poginulima. I cilj našeg dolaska je to da gradimo bolju budućnost. Smatramo da suživot nema alternative. Idućih dana uslijedio je progon hrvatskog stanovništva iz Dalja, Erduta i Aljmaša, gdje su stanovnici spas pronalazili u splavima kojima su bježali prema Osijeku. Okupacija teritorija trajala je sve do mirne reintegracije Podunavlja 1998. Ana Mlinarić, N1, Dalj. Sada telefonom uključujemo gosta Dnevnika, to je bivši ministar obrane i ratni veteran Ante Kotromanović. Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1 televizija. Dobar dan vama i evo me, tu sam. Bili ste aktivni sudionik akcije Oluja, a onda ste bili kao ministar i na mjestu zapravo koja je politička funkcija, pa možete govoriti iz jedne i iz druge perspektive. Kako gledate, evo, prije svega na ovu odluku Borisa Miloševića oko odlaska u Knin, istovremeno i odluku da Tomo Medved ode u Grubore?
Pa da, zanimljivo je to sve skupa. A prvo želim reći da se ja nalazim upravo na mjestu, rekao bih, stradavanja. Nalazim se vrlo blizu brane Peruče, koja je bila srušena, kao što svi znamo, sa 20.000 tona eksploziva, dignuta u zrak. To je nevjerojatno, to se nije radilo još od ovoga, od vremena Hitlera, i da je na ovom prostorima ubijeno 30-ak i više civila tijekom 1991. godine i 1992. dok je još bilo okupirano, dok nismo oslobodili ovo područje u oslobodilačkoj operaciji Maslenica. A ovo sad želim reći dvije stvari. Prvo, da je stvarno politika licemjerna i, rekao bih, ovoga, ono, prevrtljiva, i da je ono sve moguće napraviti. Da je bilo tko iz lijeve vlade, premijer Milanović, Bernardić, bilo tko, današnja ekipa u HDZ bi žestoko napali kako izdaju nacionalne interese i kako, ne znam, kako idu u grubore iznačavati žrtvu i agresora. To smo vidjeli sve skupa prije 6-7-8 godina, taj show koji se dešavao i to licemjerstvo, i, rekao bih, i najgore što može izaći u tim trenucima iz ljudi kada je politika. A drugo, želim zbilja pozdraviti ovaj potez s druge strane, i drago mi je da će potpredsjednik vlade Medved i ministar branitelja da je napokon shvatio šta je budućnost i da ne treba živjeti u prošlosti i osuđivati, ne znam, druge ljude, druge političke opcije samo zato što imaju ovoga jasnija i učinim se bolja, kvalitetnija rješenja za budućnost. Odlazak u grubore kao i dolazak potpredsjednik vlade Miloševića u Knin za mene je stvarno civilizacijski čin, i mislim da je to dobar putokaz kako da napokon sve ono što se dešavalo u ratu, a svi znamo da su ratovi brutalni, da u ratu stradaju nažalost i nevini ljudi, i stradali su nevini ljudi u ovom ratu s jedne i druge strane, da je to jedan počast dostojanstveno i sa pijetetom. I to je sa te strane, to mi se strašno sviđa. Evo, imali smo jučer jedan govor u Saboru, ne znam jeste li ga uspjeli vidjeti, ali prenijeli su svi mediji, Anje Šimprege, dakle saborske zastupnice Sada, koja je rekla da je djevojčica iz Kolone, naime ubrzo nakon starta Oluje, srpsko stanovništvo je prije nego li su došli do njih uopće hrvatski vojnici krenulo u masovnu evakuaciju. U jednom ste intervjuu rekli, tako im je naložilo njihovo vodstvo. Kako danas gledate na sve to vrijeme? Je li vrijeme za pomirbu, mada, i to ste jednom rekli, Srbi i Hrvati o Oluji nikada neće imati konsenzus? Pa i ne treba imati konsenzus. Za nas je to narodna pobjednička operacija. Mi smo zbilja oslobodili, evo, oslobodili smo i moje mjesto gdje sam ja rođen, i vratili smo se doma, moji se roditelji vratili doma, kažem vam, ovdje na ovim područjima ubijeno 30-ak civila, među kojima su dvije moje bake. Jedna je zapaljena, živa, a druga je ubijena. Ali moramo gledati na budućnost, i nisam gledao tu izjavu od gospođe saborske zastupnice ili već gospodične, ali razumijem te osjećaje, zato što i sam slušao ono što su mi moji govorili roditelji kada su doslovce bježali sa jednom vrećicom, sve što su imali smo ostavili, sa jednom vrećicom rukama su pobjegli ovoga 1991. godine. Mislim da je zbilja moramo razmišljati o budućnosti, i meni je žao što huškači, recimo pogotovo huškači iz Beograda, mislim na Vulina i Vučića, ne žele shvatiti jednu stvar, a to je da smo mi jednostavno morali osloboditi naš prostor, da je on bio okupiran silom, i da smo mi bili potpuno priznata neovisna država u svijetu koja je imala potpuno legitimno pravo izvesti same operacije. Oni moraju to shvatiti. Drugo želim reći da nažalost, egzodus koji se desio bio je potpuno organiziran od strane tadašnjeg vodstva, političkog vodstva Srba u Kninu i širom Hrvatske, i ne znam šta bi se desilo da su to ljudi ostali. Možda je bilo više žrtava, možda se ne bi ništa desilo. Prema tome, treba to gledati ne samo sa navijačke strane, nego treba to racionalno procijeniti
ono, i vidjeti zbilja što se desilo u tom trenutku. Dobro, idemo se vratiti na sadašnje vrijeme, na ovo obilježavanje svečano 25. obljetnica 4. kolovoza navečer na Krinskoj tvrđavi. Sada predsjednik države Zoran Milanović, u čojoj ste vladi bili ministar, podijelit će 6 promaknuća i to uglavnom riječ o generalskim činovima, a usto će biti podijeljeno i 9 visokih odličija i to zapovjednicima u Oluji koji do sada nisu dobili odlikovanja: Đuri Dečaku, Miljenku Crncu, Marijanu Marekoviću, Luki Đanku, Nojku Marinoviću, Vinku Vrbancu, Rahimu Ademiju, Damiru Krstićeviću. Eto vama komentar. Je li došlo vrijeme nakon 25 godina? Pa, ja mislim da. To se ljudi, bez obzira, evo, spomenuli ste Grana Dečaka, on je provodio Oluju, obramenu operaciju Oluja u istočnoj Slavoniji. Apsolutno je zaslužan. Mi smo proveli i uspješno završili oslobodlačku operaciju Oluja 95 ili Kozak 95, kako smo mi zvali ovdje lokalno, pod tim planovima smo mi krenuli. Ja smatram da je to potpuno ispravno i korektno. Kad se samo sjetim, recimo, koju zadaću imala moja operativna grupa za vrijeme operacije Oluja, sam bio zapovjednik, znači, operativne grupe Sinj. To su bile 3 postrojbe, 3 brigade koje jednu sam dobio iz Zagreba. Mi smo tijekom noći sa vrhova Dinare do sela Uništa morali probiti od 2 do 2,5 km puta, organizacijski to napraviti, pod vatrom neprijatelja, sutra prebaciti glavne snage, više od 500 vojnika, 15 tenkova, čitavi divizion Tobečki i dalje krenuti prema glavnom cilju, to je bio u tom trenutku oslobađanje Knina. Prema tome smatram da je to korektno i čestitam kolegama. Evo, čestitke i vama. Vidjet ćemo se sigurno u Kninu 4. Naše će kamere biti tamo, ali evo, za kraj razgovora, s obzirom da nemamo baš puno vremena jer smo u Dnevniku, moram vas pitati ipak za komentar na odabir nasljednika Damira Krstićevića, koji je, evo, kao i vi, ponikao iz redova Hrvatske vojske, dolazi sada na čelo MORH-a Mario Banožić. Hoće li mu to biti problem, dakle, što je dolazi iz jednog realnog sektora, a dolazi u iznimno složen sektor? Pa, ja sam to komentirao prije. Sve ima i prednosti, mane. Prednost je što je zbilja neopterećen i nepozna sustav. I to je prednost. To može biti jako dobra prednost da bude relaksiran u smislu i Krstićević i ja. Poznavali smo većinu tih naših časnika, visokih časnika, generala. S njima smo ratovali, završavali škole. I to je sad najveći problem kad se ponekad pretjera, kad se pređe mjera. Za mene je bilo, više puta sam vlastitim ušima slušao i očima gledao kako se prelazi ta mjera, u smislu da ministar obrane prelazi ovlasti svoje kao civilna osoba i miješa se u rad glavnog stožera. E sada, ovaj čovjek koji je došao, ja osobno ga ne znam, trebam dati priliku sada, dati mu šansu. Ne možemo ništa komentirati dok ne vidimo nekih jedan određeni period, to je recimo po meni godinu i pol dana. Želim mu sve dobro i želim da ono da bude uspješan i dobar ministar. Po meni treba biti samostalan, ne dozvoliti da ima ne znam, nekakve tutore iznad svoje glave koji će ga usmjeravati kako oni hoće. On mora imati svoj vlastni stav, vlastitu viziju razvržene snaga i definitivno jedino ispravno to je uz pomoć glavnog stožera. Znači, glavnog stožera i suradnika radite na razvoju, opremanju, modernizaciji i jačanju Hrvatske vojske. Gospodine Kotromanović, hvala vam puno što ste pronašli vremena. Uživajte u svom rodnom kraju. Vidimo se 4. kolovoza na Kninskoj tvrđavi. Hvala vama i pozdrav. Ostanite s nama. U nastavku Dnevnika uživo smo na Lučkom i u Splitu. Udarni turistički vikend, gužva na prometnicama i trajektima, iznajmljivači zadovoljni, ipak smo spasili sezon. Uživo smo od ranog jutra na naplatnim postajama u Lučkom. Kolone su bile i nekoliko kilometara, sve pratila i prati naša Anja Perković, a u Splitu je Rade Županović koji je provjerio stanje u trajektnim lukama, ali i razgovara sa iznajmljivačima. Idemo prvo do Anje. Anja, svjedočila si danas kolonama, je li bilo nestrpljenja vozača?
Pa izreka kaže strpljena spašena u prometu, nikad dovoljno strpljenja. Čekalo se danas kako na graničnim prijelazima, tako na naplatnim postajama, ali i na čitavim zapravo autocestama. Čekalo se na Krčkom mostu, čekalo se i u trajektnoj luci. Ako ništa drugo, možemo sasvim sigurno reći kako je ovo pravi prvi udarni ljetni vikend obzirom na špicu sezone. Razgovarali smo naravno i s putnicima, s onima koje smo uhvatili u čekanju upravo ovdje na naplatnoj postaji Lučko, dakle pri samom ulasku na autoput, pa poslušajmo što su nam rekli. Sigurno sat vremena. Sigurno sat vremena. Gužva je strašno, vrućina je. Sreća pa smo na motoru, pa se malo probijemo tu i tamo, ali ovo za autima ne mogu zamisliti sad biti u autu. Čekamo, pa dobrih sat i pol. Dobre. Znači velika gužva? Ma nije. Malo smo stali dva puta. At the border, two and three... Krenuli smo iz Mađarske i na granici smo čekali 2,5 sata. Zatim od granice do naplatne postaje za autoput čekamo već sat vremena. Sada putujemo u Kraljevicu. From Hungary. To where? To Kraljevica. Jedan sat čekamo ovdje na Lučkom, dok smo na granici čekali nešto duže. Do naplatnih postaja trebala su nam danas 4 sata. Krenuli smo na praznike u Albaniju. Jesu li sada, Anja, smanjene gužve i kakve su opće preporuke dane od nadležnih iz hrvatskih autocesta, barem što se naplata tiče? Pa evo, ako sudite prema trenutnoj situaciji, gužvih gotovo da i nema, za razliku od onog prizora jutros kada su kolone bile dulje od 4 km. Naravno, nisu bile kolone samo pred naplatnim postajama, nego naravno i na ulasku u auto, na autoceste. Tamo su bile i kolone čak do 9 km. Dakle, vozilo se usporeno, bio je veoma gust promet, a savjeti vozačima, evo možemo im ispred ruke dati jedan savjet da ukoliko planirate ići na godišnji odmor, krenuti na put da to učinite sada jer doista nema gužvi. A evo što su nam još poručili i kada je riječ o savjetima za vozače, ali i cijeloj situaciji u prometu obzirom na ovaj udarni vikend. Ovo je prvi vikend, odnosno prva subota koja se može usporediti sa nekakvim subotama i vikendima od prošle godine. Na ulazu na ovoj naplatnoj postaji je od ponoći do sada prošlo preko 21.000 vozila na ulazu, što u odnosu na prošlu godinu kada je za cijelu subotu prošlo nekih 37.000 vozila, smatramo poprilično dobar rezultat. Naravno, ovo je ugodno iznenađenje na kompletnu situaciju pandemije. U svakom slučaju mi očekujemo i u narednim satima današnjega dana visoko prometno opterećenje i u svakom slučaju oni koji nisu krenuli, koji nisu planiraju svoje putovanje, bilo bi dobro da ga malo pomakne za večernje sate današnjeg dana. Savjeti za vozače da u svakom slučaju prate informacije koje dostavlja Hrvatski autoklub, jer su stvarno informacije koje imaju u realnom vremenu za svoja putovanja. Oni koji su već na cesti da se oboružaju strpljenjem, velikom tekućinom. Evo, mogli smo čuti prometne savjete iz prve ruke. Možemo samo dodati kako ovdje također je policija do prije nekoliko trenutaka usmjeravala promet. Zapravo su napravili svojevrsni ljevak, tako da gužvi, kao što sam rekla, sada gotovo da i nema, dakle, na izlasku na autocestu. Međutim, situacija s druge strane bi se mogla i malo zagužvati, obzirom na to da ovoga vikenda također imamo pravu smjenu turista. Dakle, dobar dio njih se i vraća svojim kućama, vraćaju se naravno i naši domaći, ali i strani gosti. Stoga s druge strane Lučkog mogli bismo možda i vidjeti malo gušći promet. Ponovit ćemo za kraj, ukoliko planirate na putovanje, ne bi bilo zgorega da krenete u ovim predvečernjim satima kako biste izbjegli gužvu, ali naravno sačuvali živce. Anja, hvala ti na svim informacijama i savjetima.
Prema podacima sustava je vizitor koji sadrži turistički promet ostvaren u komercijalnom i nekomercijalnom segmentu te nautičkom čarteru. U Hrvatskoj je u srpnju ostvareno 2,44 milijuna dolazaka i 18,6 milijuna noćenja, što predstavlja 53% dolazaka i 61% noćenja ostvarenih u srpnju prošle godine. To su odlični podaci, obzirom da su na početku svi bili očajni i u strahu da će zbog korone sezone u potpunosti propasti. Ako je suditi po današnjim slikama iz splitske trajektne luke, u turističkom smislu vraćamo se na staro normalno. Gužva od ranih jutarnjih sati, a trajekti popunjeni do posljednjeg mjesta. Zaista smo u udarnom vikendu. Preko 60 tisuća putnika očekujemo sigurno, preko 14 tisuća vozila. Idemo prema 60% od prošle godine, ali kako je krenilo, vjerujem da će toga biti još više. Tako da evo, zaista je užitak. Užitak je vidjeti ovu sliku. Dugih čekanja na ukrcaju trajekt nema, uvode se izvanredne linije, što je iznenadilo i one koji putuju na dalmatinske otoke. Godišnji kreće sad, ovo je na udarni vikend, ali eto, mislili smo da neće biti toliko udaran, ali evo, do Splita je bila nekakva ono, gužva, polugužva. Nije bilo stajanja, ali sporije nego inače. Pa gužva. Gužva. Na naplatnima i tako. Je li veća gužva prema Jadranu ili? Prema Jadranu. Pred Lučkom je bila malo je bilo gužvovito, ali išlo je. Tako da do Karlovca ono malo u koloni, ali poslije sve super. Gužva jača brojke i splitskog turizma. Split u srpnju bilježi 36% prošlogodišnjeg turističkog prometa, a u nastavku sezone očekuju se još bolji rezultati. Optimistični smo, imamo dobre najave za idući mjesec i ja se nadam da će se situacija naravno razvijati kako želimo. U to vjeruju i splitski iznajmljivači koji su u srpnju sa 20% iz lipnja skočili na 40%. I sad sa ovom nadom nekako gledam ovaj osmi mjesec i po sezonu koja bi nam mogla biti prilično dobra s obzirom na vremenske prilike, tako da vjerujem da smo prošle godine jako dobro radili do kraja 10. mjeseca, pa vjerujem da bi mogli 9. mjesec sasvim sigurno ovaj dobro odraditi. Upravo ovakvi mali luksuzni objekti trenutno su najtraženiji na obali. Sada je to nekako malo sigurnija opcija u odnosu na hotelski smještaj, iako ne mogu reći da nisam primijetila da se i hotelski smještaj popunjava lagano, tako da su se i oni prilagodili tržištu i cijenama i sasvim sigurno isto tako paze kao i mi na dezinfekciju i na sigurnost gostiju u njihovim objektima. Sve ukazuje na to da je Hrvatska u turističkom smislu trenutno vodeća zemlja na Mediteranu. Rekli bi stari, kad jednom smrkne, drugom svane. Mi smo za sada u najboljoj situaciji u cijeloj Europi što tiče epidemiološke situacije i otvorenosti i svega skupa. Grčka je ograničena jer je ograničena na avio veze koje isto tako nisu tako jake. Španjolska je ponovo upala u narančasto, odnosno u crveno. Tako da imamo sada svoju šansu. Pitanje je samo hoćemo li je uspjeti iskoristiti, odnosno hoće li nam pandemija pomrsiti račune koji trenutno idu u dobrom smjeru. Rade Županović, N1, Split. Inače, vodeće destinacije u srpnju su Vir, Rovinj, Medulin, Novalja i Mali Lošinj. Mi ćemo sada uživo pod Splita, gdje je naš Rade Županović. Rade, vidjeli smo i u prilogu, jug zemlje se polako vraća u igru. Jug zemlje se polako vraća u igru, međutim postavlja se pitanje koliko zapravo jug Hrvatske može iskoristiti ove povoljne situacije koje nam idu u prilog, a vezane su uz ostala emitivna tržišta koja se bave turizmom, prije svega na Mediteranu. Pitanje je dakle hoćemo li uhvatiti ritam i sa sjevernim dijelom Jadrana, prije svega Istrom i Kvarnerom, koji u ovim trenucima bilježe brojke od nekih 83% u odnosu na prošlu godinu. Ja vjerujem da će naša večerašnja gošća odgovoriti na neka od tih pitanja. Dobra večer, želim Martini Nimac-Kalcini, predstavnici obiteljskog turizma pri Hrvatskoj gospodarskoj komori. I evo Martina, puno je prilika koje su ispred nas, postavlja se pitanje možemo li ih mi u ovom trenutku iskoristiti? Naravno da možemo, dobro večer vama i svim gledateljima prije svega. Naravno da možemo iskoristiti i trebamo iskoristiti situaciju kakva je ovdje kod nas trenutačno, a to je prije svega se radi o dobroj epidemiološkoj situaciji. Dakle, nije samo na domaćinima, na ugostiteljima, trebalo bi ipak jedna ili turistička zajednica ili jedna javna ustanova, čak i Ministarstvo turizma malo više poraditi na tome, jer domaćini i vlasnici smještenih objekata zaista se trude i eto, vidi se da su zaista i kao i do sada i prošle godine
godine napravili jedan dobar posao i kvalitetan. Međutim, trebalo bi isticati prema vanka, prema stranim medijima, prema vlastitim gostima tu jednu informiranost koja je istinita, koja je pravovaljana o situaciji, o dobroj epidemiološkoj situaciji, o pridržavanju epidemioloških mjera od strane ugostitelja, od domaćina, o kontroliranju javnih događanja glede tih epidemioloških mjera, također i o kontroliranim javnim plažama, a također i jednu medijsku poruku kako Republika Hrvatska ima jednu jako dugu obalu koja ima oko 6000 km zajedno s otocima i zapravo svaki gost koji zaista želi tu distancu može je ostvariti i imati jedan praznik, odnosno jedan odmor iz snova. Oprostite, samo da bi još vi se nadovezala. Dakle, izuzetno je važno komunikaciju imati sa stranim medijima, kontrolirati što oni izvještavaju, jer imamo situacije da su oni iznijeli nekakve članke koji zaista nisu bili istiniti i koji su izazvali jako burne reakcije. Od jesu li nam ti članci zapravo naštetili? Da li su brojke kojim raspolažemo u ovom trenutku mogli biti bolje? Pa dobro, možda nisu tako veliki razmjeri, ali definitivno su naštetili zbog toga što su ljudi morali sami reagirati, jer su gosti čitajući te članke i podijelili među sobom, također putem društvenih mreža te članke, postavili pitanje svojim vlasnicima smještenih objekata, domaćinima, da li je zaista takva situacija kakva je. I zapravo domaćini su sami se morali boriti da dokažu da to nije istina, da to nisu istiniti podaci. A zapravo je to posao Ministarstva turizma, odnosno Hrvatske turističke zajednice. Dobro, imaju oni jako puno posla, ja sam sigurna da oni su jako puno toga odradili, ali treba također kontrolirati apsolutno te strane medije i slati im istinite sliku, istinite podatke kako u Republici Hrvatskoj. Također treba i izvještavati i krizne stožere drugih zemalja u Europi o broju oboljelih u regijama Republike Hrvatske, jer kao što znamo, vrlo lako nas stave na određenu narančastu crvenu listu zbog toga što nemaju kvalitetne informacije i nisu dovoljno informirani, te jednostavno sa jednim takvim činom naprave izuzetno negativnu reakciju koja slijedi nizom otkazivanja rezervacije. Jeste li se vi nadali ovakvim rezultatima kad se vratimo neka 2 ili 3 mjeseca unatrag? Da li ste očekivali ovakve brojke? Mislite da su dobre brojke? Pa ja bih kazao, s obzirom na okolnosti u kojima živimo, da imamo solidne brojke. Ovako, za sjeverni Jadran nadala sam se. Zaista nadala sam se za cijelu obalu našu i za cijelu Hrvatsku. Međutim, realno je za sjeverni Jadran što se događa. Za srednji i južni Dalmaciju nadala sam se da će biti bolje brojke nego što jesu. Neovisno o tome što imamo dobre. Zbog toga što sam mislila da će biti više last minute rezervacija, a te last minute rezervacije su ostale upravo zbog te nesigurnosti glede letova, glede granica i restrikcija. Da, nažalost, Dubrovačka regija, dakle Dubrovačko-neretvanska županija je najlošija, što je nekad bilo zapravo sasvim suprotno. Dubrovnik je bio perjanica hrvatskog turizma, danas bilježe tek nekih 25% prošlogodišnjih prometa. Da, to je točno. To je točno. Evo, polako se oni malo bude sada sa ovim posljednjim vikendom, zato što smo u nekakvoj špici sezone. Isto tako kao i srednja Dalmacija koja ima nešto malo veći postotak gostiju. Međutim, ova kriza nije samo dovela do izuzetnog pada popunjenosti, nego je dovela i do znatnog snižavanja cijena. I pitanje je kako će se i ti koji su popunili apartmane i smještene objekte kasnije vratiti na staro. Bila je to naša gošća Martina Kalcina-Nimac, kojoj se zahvaljujemo na ovom razgovoru u Dnevniku N1 televizije. Hvala, Rade, i tebi. Goši ohrabruju ove brojke, iako nisu naravno na razini prošlih godina, ali ipak rastu. Hvala još jednom. Letačka posada 395. eskadrile transportnih helikoptera 93. krila Hrvatskog ratnog zrakoplovstva sudjeluje već drugi dan s helikopterom u akciji potrage za nestalim stranim državljaninom na Biokovu. Ista posada jučer u kasnim popodnevnim satima sve do mraka tragala za nestalim, a zajedno s letačkom posadom u akciji su angažirani pripadnici Hrvatske gorske službe spašavanja. Akcija je vrlo zahtjevna, pretraživan je zapadni dio i vrhovi Biokova na visini oko 1600 metara, no ni traga nestalom turistu. U protekla 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 86 novih slučajeva oboljelih od koronavirusa, pa je trenutno broj oboljelih 738. 127 osoba je na bolničkom liječenju, a 9 pacijenata na respiratoru. Prema podacima lokalnih stožera u gradu Zagrebu, 31 je novi slučaj, u Splitsko-dalmatinskoj 10, Osječko-baranjskoj 9, 5 imaju Vukovarsko-srijemska Istarska, 3 su nova slučaja u Varaždinskoj, 2 u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, Karlovačka županija ima
dvije novoboljele osobe, a virus je ušao u tamošnji zavod za hitnu medicinu, zbog čega je 11 djelatnika u samoizolaciji. Nacionalni stožer produžio je mjere zabrane prema trećim zemljama na granicama s obzirom na sliku epidemiološke u susjedstvu, odnosno na BiH i u Srbiji. Ne, osim što smo produžili mjere zabrane prelaska granice prema trećim državama, ta odluka je istjecala jučer, kao što znate, ona je danas produžena, postoje određeni izuzeci pod kojima se može ući, a prije svega tranzitirati kroz Republiku Hrvatsku, međutim, s obzirom na epidemiološku situaciju u susjedstvu nije bilo nikakve osnove da bi se ublažile mjere koje se odnose na prelazak hrvatske državne granice. Bosna i Hercegovina jučer je zabilježila rekordan broj novooboljelih. Idemo u život do Sarajeva, gdje nas čeka Slaviša Starčević. Kakvi su podaci danas, imali možda reakcija na ovu odluku o mjeri Hrvatske? Pa nema sada. Jednostavno, danas se niko o tome nije oglašavao, s obzirom da su izgleda prihvatili prije svega nadležni u Bosni i Hercegovini tu činjenicu kada su u pitanju restrikcije prelaska granice sa Hrvatskom, odnosno odlaska na more. Nego kada su brojke u pitanju što se tiče novozaraženih, one jesu mnogo bolje nego što je to juče. Danas 232 nova slučaja, 8 osoba je preminulo od posljedica koronavirusa u odnosu na jučerašnjih 434. To jeste velika razlika, ali treba uzeti u obzir i to da su jučerašnje brojke vezane za 2 dana prikupljanja samih testiranja, naročito što se tiče ovdje Federacije Bosne i Hercegovine. Juče je na području Federacije Bosne i Hercegovine bila proslava Bajrama, dakle Kurban Bajrama, tako da se laboratorije nisu uključile juče u analizu testova koji su prikupljene, ali sasvim sigurno da ćemo narednim danima imati i te testove. Međutim, ono što je krizni štab kantona Sarajevo, koji u suštini je i najpogođeniji, dakle u ovom drugom talasu ili vrhu prvog talasa, ne zna se više ovdje u Bosni i Hercegovini je li prvi ili drugi talas u pitanju posljedica koronavirusa. 101 danas zaraženi u Sarajevu, juče je bilo mnogo više, ali upozoravaju da upravo nakon Kurban Bajrama, dakle nakon proslave Bajrama i okupljanja, nakon što su vjernici bili u džamijama, imat ćemo možda dakle još zaraženih, odnosno to će pokazati kada prođe 14 dana. Oni su upozorili da su najčešći, dakle, prenosioci, odnosno oni koji oboljevaju, mlađi i ljudi srednjih dobi koji šire virus u samoj porodici. I ono što ističu kao problem jeste taj što mnogi koji osjećaju simptome, prije svega oni koji osjećaju malaksalost, sami sebi skidaju temperaturu i onda odlaze na posao i upravo vežu mnogo klastera za firme gdje rade. Tako da situacija u Bosni i Hercegovini jeste komplikovana. Upozoravaju nadležni da mora da se stvari promijene, jer bolnički kapaciteti se polako popunjavaju i nije problem, kažu, praviti COVID bolnice, nego je problem u tome ko će u njima raditi. Da, Slaviša, nisu ovo baš dobre vijesti, ali nadajmo se da većeg porasta unatoč Bajramu neće biti. Hvala ti za danas. Bio je ovo Slaviša Starčević u živo iz Sarajeva. Toplotni val je tu. Za kraj pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje. Dnevnik je gotov. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.